SDK stari, tu gore je mak. Ovdje je malo. Njegovi stanovnici, kulturne ustanove i svi drugi pojedinci obilježavao dan sjećanja na žrtvu Vukovara. A to je kroz plakate vidljivo da je taj dan obilježavan već u progonstvu i naravno nakon povratka u Vukovar, kada se u organizaciji grada Vukovara počinju formirati svi elementi koji će dovesti do kolone sjećanja kakvu znamo danas i koju posjećuju na desetine tisuća naših sugrađana. Svojim spomenicima kulture, žiteljima koji su pohađali vrtiće, škole,